Dok je prošle subote u Splitu održan drugi, u Zagrebu je ove subote održan 11. Pride. Na trgu žrtava fašizma u Zagrebu okupila se povorka koja je šetnjom tražila veća prava za seksualne manjine. Organizatori su pozivali sve Hrvate da im se pridruže, a prije šetnje primio je i gej predsjednik. Zagreb je već pokazao kako je tolerantan grad i koji razumije probleme istospolnih zajednica i homoseksualnih osoba, koje poštuje svakog čovjeka bez obzira na njegovu seksualnu usmjerenost. I naravno razgovarali smo o problemima s kojima se susreću. Mislim da im još uvijek treba jako puno podrške zato što njihova prava još nisu izjednačena sa pravama svih drugih građana i građanka u Republici Hrvatskoj. Većina Zagrepčana mirno je i prijateljski posmatrala kolonu koja je šetala glavnim ulicama ka parku Zrinjevac. Iako incidenata nije bilo, bilo je i onih kojima ova manifestacija nije bila po volji. Kako podržavanje, još me pitati? Gledam tu sramotu. To je sramota. Tako mislim, zavidim tu glupost. Parada je završena uz koncerte i izbor najvećeg homofoba Hrvatske. Titulu je ponio gradonačelnik Splita Srećko Kerum i za najvećeg homofrenda za kojeg je izabran Boris Dežulović. Ovogodišnji Zagrebački Pride održan je pod sloganom Ostvarimo tisućljećni hrvatski san, odobrimo istopolne zajednice.